Randall Sullivan postao vjernik nakon što je doživio neobjašnjivu viziju u Međugorju na Križevcu. Randall Sullivan bio je ateist. Bio je urednik časopisa Rolling Stone više od 20 godina, autor je i velike knjige o Međugorju, čudesni detektiv. Tijekom svoga posjeta u Međugorju, nešto mu je zauvijek promijenilo život. On je započeo svoj dan intervjuirajući vidjelicu Mirjanu. Objasnio je da je intervju prošao loše i da je otišao iz njezine kuće. Odmah poslije toga odlučuje se popeti na Križevac. Zna unutar sebe kao da nešto traži, ali nije znao što. Dan je bio jako vruć i sunčan, gotovo prevruć za uspon. Znao je da neće nikoga biti zbog vrućine. Ali Sullivan je ipak otišao. Dok se on tako penjao, zahvatila ga je užasnuta najčudnija oluja s grmljavinom koju je ikada vidio i doživio u svome životu. Rekao je, pomislio sam, pa ako postoji Bog, valjda je ovo moje vrijeme. Začudo, dok je oluja bjesnila, začuje zvuk francuskih glasova kako pjevaju. Nastavio se penjati na drhtavim nogama, vođen tom prekrasnom pjesmom. A tada je naišao na skupinu časnih sestara koji su klečali u blatu na križnom putu. Dok su klečale, grmljavina i munje nastavile su oko njih. A on se u tom trenutku osjećao prisiljenim kleknuti i pomoliti. Tada se prvi put u svome životu pomolio. A nakon nekoliko trenutaka molitve, nastavio je s redovnicama penjati se, zaustavljajući se s njima na svakoj postaji križa. A onda kada su stigli na vrh, prišla mu jedna mlada žena. On nije siguran da je u pitanju bila jedna od redovnica. Mlada žena mu je tada položila krpu preko ramena i stavila mu šešir na glavu. Rekao je kako ona imala posebnu milost i osjetio je golem osjećaj mira kada mu je ona prišla. Cijela epizoda oluja, raspjevane časne sestre, moje prve molitve, sve je to bilo neodoljivo i izvanredno. Zatvorio je oči da se pomoli na trenutak i razmisli o tome svemu. I nakon što je ponovno otvorio oči, otkrio je da je sunce izašlo, nebo se razvedrilo, a časnih sestara i mlade žene nigdje nije bilo. Nije mogao vjerovati da su nestale. Potrčao je natrag, popet gore, popet dolje, tražeći te časne sestre, ali nije ih više mogao pronaći. Kad se spustio, otišao je u obližnji kafić i sve ispitao da li su vidjeli časne sestre, ali svi su rekli da ih nisu vidjeli i da ne znaju o čemu on priča. Sullivan je shvatio da je upravo doživio čudo. Od tog trenutka on je postao vjernik. On je danas vjernik i u Međugorska čuda, a tome svjedoči iz prve ruke. Bog i danas djeluje na misteriozne načine i otkriva nam se.